Početkom tjedna nogometaši Posušja započeli su pripreme za novu sezonu predvođeni novim trenerom. Zbog radova na svom stadionu treniraju u Rakitnu, a klub je stiglo i nekoliko zvučnih pojačanja. Nakon odlaska Denisa Ćorića u željezničar na klubu Posušja stigao je 43-godišnji Duško Vranešević, koji je bilježio odlične rezultate na klupi Tomislava. Sretan je što je stigao u Premijer ligu i vjeruje kako može ispuniti zacrtane ciljeve kluba. Jedan organizovan klub i klub koji sam i pratio kada sam radio u Tomislavgradu i gdje sam često boravio na utakmicama, i tako da već sam imao jedan uvid, jednu sliku o svemu ono što se dešava. Tako da nije bilo potrebno neko vrijeme za adaptaciju. Dosta sam i poznavao ekipu, tako da kroz ovih 5 dana treninga mogu reći da sam jako zadovoljan. A zadovoljan može biti jer je kostur ekipe ostao na okupu. Lučić i Maglica ostvarili su transfere u Hrvatsku nogometnu ligu, ali su u Posušje stigli bivši igrači Benfike i Dinama, 20-godišnji Fran Čuljak i 3 godine stariji Marko Martinović, koji je u proteklom razdoblju imao problema s ozljedama. Ovo mi je kao neki novi početak, jer kroz karijer sam baš imao dosta problema s ozljedama. Tako da, htio bi se i zahvaliti Posušju što su mi dali novu priliku i nadam se da će biti obostrano zadovoljstvo. Uz 2 mlada igrača, iz Rinskog je stigao iskusni vratar Soldo, a za novog trenera važno je da su ostali nositelji ekipe poput Gabriela Bobana. Sigurno će biti mnogo teže ove sezone, ali mi smo prošle godine napravili povijesni rezultat i želimo to i ponoviti ili čak napraviti još bolje ove sezone. Mislim da još koje pojačanje da možemo sigurno dostići i bolje od ovog što je bilo. Posušje ima u planu dovesti još nekoliko pojačanja, ali trener ističe kako će pomno birati igrače. Zbog radova na mokrom docu ekipa trenera na stadionu Zbornjača u Rakitnu ove godine ispadaju 4 momčadi, tako da će svaka utakmica biti od velike važnosti. Posušje je ostvarilo istorijski uspjeh i rekao sam to igračima, ne trebamo nešto previše da se okrećemo unazad, jer kao što znamo u fudbalu nema nekog minulog rada. Moramo se krenuti onome što je ispred nas, a to je da se liga skraćuje na 10 klubova i da će biti dosta teško. Ićemo od utakmice do utakmice, naravno ićemo svaku utakmicu da pobijedimo i nadam se da će nas to dovesti ono što nas zadovoljava, da budemo u toj sigurnoj zoni. Nakon uvodnih priprema, središnji dio nogometaši Posušja odrađen na Kupresu, gdje će odigrati nekoliko prijateljskih utakmica. Nova sezona u VVIN Ligi Bosne i Hercegovine kreće prvog vikenda u kolovozu.